Dobar dan, poštovani gledatelji i dobrodošli u novo izdanje emisije Sport bez granica na Areni Sport. Ovaj put odlučili smo otići do Gorskog kotara, odnosno do grada Delnica. Zašto? Pa zato što se ovdje pojavila jedna vrlo zanimljiva priča. Naime, naišli smo na jednu pravu sportsku obitelj koja se bavi sanjkanjem. Vjerojatno vam to ne zvuči toliko zanimljivo možda na prvu, ali riječ je o sportu u kojem naša predstavnica je jedna od najboljih u svjetskom kupu, daleko najbolja u Hrvatskoj, a otac je vodi. Također s njim smo porazgovarali i o uvjetima za treniranje hrvatskih sportaša u Gorskom kotaru i o svemu onome što bi zapravo taj kraj mogao ponuditi za pripreme naših sportaša. Patricija, dobar dan. Hvala što ste nas ugostili u Delnicama i hvala što ste pristali na razgovor za našu emisiju Sport bez granica. Hvala vama na dolasku. Danas snimamo ovdje u teretani, vrijeme nam baš nije poslužilo da vam mogu pokazati sanjkanje na kotačima na našoj stazi dolje na potoku gdje organiziramo natjecanje i gdje sam ja zapravo počela se baviti sanjkanjem. I zapravo tim sanjkanjem na kotačićima bavite se dok nije u tijeku sama sezona, jer inače bavite se sanjkanjem na prirodnim stazama. Tako je, zapravo moja sezona traje cijelu godinu. Zimska sezona traje 3 mjeseca, zatim idu pripreme za ljetnu sezonu i zapravo nema previše vremena za odmor. U Delnicama imamo na potoku stazu gdje treniram i zapravo kako nemam velik broj trenera niti sustav iza sebe, ovo je zapravo obiteljski projekt gdje sudjeluje cijela moja obitelj i evo već se 7 godina zajedno borimo u svjetskom kupu, a sanjkanjem se bavim nekih 10 godina. Kako ste se uopće zainteresirali za sanjkanje? Kako je došlo do toga? Pa sanjkanje je goranski sport i bilo je logično da kada odrastate na snijegu i tijekom zime da se počnem baviti sanjkanjem prvo iz zabave i hobija, a onda je to preraslo na jedan viši nivo. Međutim, vi ste zapravo jedina sanjkašica Hrvatska koja se natječe u svjetskom kupu. Nažalost, nema baš puno predstavnika Hrvatske osim vas. Da, ja sam jedina reprezentativka Hrvatske u sanjkanju na prirodnim stazama, međutim ima puno rekreativaca koji se sanjkanjem bave rekreativno. Razlog tomu što sam ja jedina je to što se radi o opasnom sportu. Na stazama se postižu brzine do 80 km na sat. Radi se o skupom sportu i radi se o tome da sport nije popularan. Ono što ja želim i moja želja je da populariziram sport i da privučem mlade u sport. Iz razloga upravo zbog toga što je marginaliziran i tim nekakvim svojim radom želim istaknuti to da je zapravo dobro se baviti i ostalim sportovima, a ne samo ovima koje često možemo vidjeti, ne znam, na TV-u ili ovim najpopularnijima. A što mislite zašto još nije toliko popularan? Jer meni ovako to izgleda na prvu dosta zanimljivo. Pa sanjkanje je olimpijski sport. On ima dvije inačice, dakle sanjkanje na prirodnim stazama i sanjkanje na umjetnim stazama. Sanjkanje na umjetnim stazama je olimpijska disciplina, dok sanjkanje na prirodnim stazama nije olimpijska disciplina i to je jedan razlog zašto sanjkanje nije toliko popularno. Iz razloga jer jednostavno ljudi to nemaju priliku vidjeti svakodnevno ili na televiziji ili uživo se susresti sa time. Postoji li nekakva mogućnost da u dogledno vrijeme i sanjkanje na prirodnim stazama postane olimpijski sport? Ja sam se nadala da će postati do iduće godine, odnosno na olimpijadi u Cortini, da će sanjkanje biti u olimpijskom programu, no desilo se to da je odabran jedan sasvim drugi sport. Sad vidjet ćemo u kojem će se smjeru dalje kretati razvoj sporta. Pokušavamo popularizirati i otvoriti vrata nekim novim vrstama sanjkanja, kao što su alpsko sanjkanje, slalom sanjkanje. Možda to privuče više ljudi. To ste u zadnje vrijeme bili isprobavali? Tako je, početkom ožujka imali smo 2 vikenda u Švicarskoj i Švedskoj gdje smo radili upravo na isprobavanju novih staza i novih vrsta opreme i sanjki i pokazalo se kao zbilja jedan dobar projekt koji ima budućnost. Kada govorimo o svjetskom kupu, koji vam je do sad najbolji rezultat? Prošle godine ostvarila sam 7. mjesto u ukupnom poretku svjetskog kupa i to je za sad
moj najbolji rezultat, ali općenito najbolji rezultat hrvatskog sanjkanja. Dakle, možemo reći kad ste u top 10, to je onda vrhunski rezultat. Da, radi se o sportu u kojem top 10 natjecateljica u ukupnom poretku svjetskog kupa su zapravo Talijanke, Njemice i Austrijanke i onda svatko iz malih sredina kao što je Hrvatska može konkurirati u toj konkurenciji. To je izuzetno veliki rezultat. Dakle, te zemlje koje ste sad nabrojili, oni su zapravo nekakva najveća konkurencija, najbolje sanjkašice i sanjkaši, pretpostavljam, dolaze upravo iz tih zemalja. Da, tako je. Oni imaju infrastrukturu za treniranje, imaju staze gdje mogu trenirati. Moja najbliža staza za trening je 5 sati od Delnica, stoga uvijek pokušavam trenirati prije utrke ili poslije utrke spojim koji dan na ledu. Normalno to nije dovoljno da bi se radilo o nekim ozbiljnijim rezultatima, da mogu konkurirati za medalju, ali ono što za sad ja mogu, jer to sve kombiniram u studij, tako da radimo na tome da se i to poboljša. Ono što još oni imaju je bolji sustav iza sebe, trenere, servisere, to sve utječe na kraju na rezultat. A gdje se vi onda pripremate, u nekoj drugoj zemlji idete na pripreme? Pripreme u Italiji i Austriji. Te dvije zemlje su zemlje koje su top što se tiče sanjkanja i staza i svega. Što se tiče, spomenuli ste i serviseri sanjki, čuo sam da se ponekad i dogodilo da vam je primjerice talijanski serviser uletio pa vam je pomogao. Pa to se ne događa često, to se ne događa rijetko, to se zapravo događa često jer to su ljudi koji imaju iskustva u svjetskom kupu, koji su prije bili natjecatelji, a sad rade za svoje nacionalne timove. Još uvijek ste vrlo mladi, a već imate dosta iskustva iza sebe. Koliko se još dugo mislite baviti ovim sportom? Pa nisam razmišljala o tome da stanem, dok god ću htjeti ja ću to raditi. Za sad je plan dok studiram još uvijek uz studij se baviti sanjkanjem, a onda ćemo vidjeti gdje me život odnese. Rekli ste studirate na političkim znanostima. Kako ste se odlučili za taj studij? Pa moja odluka je bila vrlo jednostavna. Ja sam od početka željela da studiram na Fakultetu političkih znanosti. Samo sam u početku htjela novinarstvo jer sam htjela biti sportski novinar. Od uvijek sam zapravo bila vezana uz sport. No na kraju odluka je pala na politologiju i na kraju nisam zažalila jer zaista daje jedan širok spektar znanja mislim radi se o jednoj multidisciplinarnoj znanosti koja nas zaista uči o nekim stvarima koje su korisne za svakodnevni život. Spomenuli ste da je sanjkanje dosta i opasan sport. Jeste li vi osobno imali kad nekakvih nezgoda, nesreća, sudara i slično? Pa bilo je. Izrazito su mi bile teške prve 2 sezone dok nisam navikla se zapravo na te vožnje. Opet je razlika kako sam ja više trenirala na sanjkama na kotačima. Nije isto voziti sanjke na kotačima i na ledu. Postoji velik broj razlika između toga, no međutim sada mogu reći čak da mi je draže zimsko sanjkanje. Što je zapravo najvažnije u sanjkanju i što se tiče nekakve tjelesne pripreme, kondicije? Pa najvažniji je taj nekakav trup jer zapravo treba minuta i pol držati u tom polu sjedećem položaju što zna biti izazovno. Dakle, dosta radite onda i u teretani i na suhom, može se reći. Tako je, treniram ovdje. Nalazimo se dakle sada u Cross Sport teretani u Delnicama i treniram sa svojim kondicijskim trenerom Darkom Pircom. A koja je neka glavna razlika između sanjkanja na umjetnim i na prirodnim stazama? Ono što imate priliku viđati na televiziji i više u medijima je dakle sanjkanje na umjetnim stazama jer se to vozi na stazama na kojima se vozi bob. Dok sanjkanje na prirodnim stazama to su najčešće obične staze sa ogradom i površina je zaleđena. Dakle, ne morate koristiti zapravo svoju težinu samo, već koristimo cijelo tijelo, ruke, noge za kočenje i puno je zapravo dinamičniji sport nego sanjkanje na umjetnim stazama. No, međutim, sanjkanje na umjetnim stazama je puno brže. Tako da, eto, to su neke razlike. A kada serviser primjerice servisira sanjke, što konkretno on mora napraviti da to ide brže? Pa da, jako je komplicirano zapravo pripremiti sanjke jer se radi zapravo o cijeloj jednoj proceduri jer uzduž tu šinu zapravo treba biti različito naoštrena, pa tako najoštrije treba biti na sredini dok rubovi su malo tuplji.
Dobro, Patricija, i za kraj, što si želite u sljedećoj sezoni, kakvi su planovi? Pa evo, počinjem već sa treninzima za ljetnu sezonu. Ovo ljeto čeka me svjetsko prvenstvo u švicarskom Grindelwaldu, a nakon toga krećem u svoju 8. sezonu u svjetskom kupu. I do sad ste već bili na svjetskom prvenstvu, zar ne? Da. Mislite na sankanje Da. ljetno ili zimsko? Pa na zimsko sam prije mislio. Znači, ove godine u 1. mjesecu je bilo svjetsko prvenstvo u Austriji i tamo sam zauzela 13. mjesto. Zadovoljni ste time? Jesam, uvijek može bolje, ali eto, Hvala na razgovoru i puno sreće u nadolazećoj sezoni. hvala. Darko, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam što ste došli kod nas. Evo, vi ste Patricijin kondicijski trener, pa što zapravo to konkretno znači, na koji način je spremate za sezonu? Da, ja sam Patricijin kondicijski trener. Pripremamo se zavisno o dijelu sezone, pošto imamo 2 dijela sezone, imamo zimsko i ljetno sanjkanje. I koja je razlika onda? Pa razlika je minimalna, pošto njima ljetno sanjkanje koristi za pripremu za zimsko, jer je zimsko im glavni dio sezone, onda na taj način i radimo kondicijsku pripremu. I Patricija je istaknula da je tu trup zapravo najvažniji, jačina trupa, pa kako zapravo radite na tome, koje vježbe? Pa definitivno jakost bi ja rekao da je veoma bitna, a jedan od dio jakosti je jakosti trupa i najviše se baziramo na vježbama kora ili trbuha. Kako je Patricija u tim vježbama, jel sve dobro ide? Pa pomalo svakim danom sve bolja i bolja, naravno. Što se još radi osim kora? Radimo klasične vježbe ravnoteže, vježbe agilnosti, brzine, jakosti, izdržljivosti, mislim cjelokupnu neku kondicijsku pripremu radimo. I kada biste usporedili s ovim drugim vrhunskim natjecateljicama, koliko im ona može parirati na tom kondicijskom planu? Pa nažalost nisam se susreo sa drugim natjecateljicama iz tog sporta, ali mislim da može dobro parirati jer već je sustav dugo godina u sportu, pa vjerujem da smo na dobrom putu. Koliko se često radi? Svaki dan su treninzi ili? Nažalost ne, zato jer Patricija je spomenula da studira u Zagrebu, praktički onda vikendom koliko uspijemo iskoristiti i van sezone kad nema studiju, onda je to svakodnevno. Dakle, vi ste zapravo zaduženi za ovu bazičnu pripremu, a otac je s njom na stazi. Da, ja sam za bazičnu pripremu, znači kondicijski dio, a tehničko-taktički je trener Ivica. Hvala lijepa na razgovoru. Hvala vama. Gospodine Urbanc, dobar dan i hvala što ste nas ugostili ovdje u Delnicama. Hvala vama što ste došli. Evo, ovdje smo u teretani, iako bismo zapravo sigurno snimali u prekrasnim Delnicama negdje u prirodi i vani, ali nažalost danas nas vrijeme nije poslužilo, no to nije nešto neuobičajeno za ovaj grad, zar ne? Ne, pa naravno, o tome smo već razgovarali. Nalaziti se u Gorskom kotaru, u planinskoj regiji koja ima sve svoje specifičnosti, da jednostavno vrijeme se mijenja u trenutku. Danas, nažalost, evo, niste uspjeli pogoditi prekrasan proljetni dan. Kiša je, magla je. Planinska regija ima te svoje specifičnosti. Danas je takav dan maglovit. No to je Gorski kotar. No mi smo zapravo došli pričati o sportu ovdje u Gorskom kotaru, u jedan dio koji definitivno ima sve preduvjete da bude i nekakav bazični dio za pripreme hrvatskih sportaša. Međutim, nažalost, to trenutačno, barem u ovom trenutku, nije tako. Može li se to dogoditi u budućnosti? Pa mi vjerujemo da se to može dogoditi, zato je vaš posjet danas ovdje vrlo dragocjen, jer mi želimo osvijestiti tu ideju u nacionalnim okvirima. Delnice kao mali jedan gradić koji se nalazi na svega pola sata vožnje od Rijeke i sat vremena od Zagreba, zasigurno ima sve predispozicije da može postati jedan centar za bazične pripreme. No, međutim, da bi on to postao, nama osim sportske infrastrukture koju trebamo dotjerati, potrebno je napraviti sve one turističke popratne sadržaje koji bi takvu jednu aktivnost trebali pratiti. Ima li kakvih naznaka da bi se to moglo dogoditi? Pa mi eto pokušavamo to, kao što sam rekao, osvijestiti i grad Delnice i sportska zajednica grada Delnica čini velike napore u svemu tome. Nadamo se da i županija će konkretizirati ta neka svoja obećanja koja je dala po tom pitanju i da zaista
možemo povezati ne samo Delnice kao nekakav centar za bazične pripreme, nego da on bude zaista jedno ishodište prema ostalim goranskim sredinama i Platku kojeg je županija sada razvila stvarno u jedan već kvalitetan sportsko-rekreacijski centar. Vi ste veliki sportski entuzijast, osim što ste Patricin otac i trener. Također ste i publicist, izdali ste već 3 knjige. Pa da, gledajte, da bi mi uopće mogli razmišljati o tome kamo idemo, trebamo znati odakle smo došli. A mi zaista ovdje u Gorskom kotaru se imamo pohvaliti sa mnogo stvari. Između ostalog toga mi smo ovdje i koljevka zimskog sporta. Sve važne stvari po pitanju zimskih sportova u povijesti su se događale ovdje. Na primjer, Mrkopalj, to je jedno mjesto ovdje pored Delnica, on ima epitet koljevke hrvatskog skijanja, ali isto tako i Delnice imaju znači, jedan veliki epitet, znači jedan veliki naziv da je to stvarno jedan centar u kojem su se odvijala sva važnija natjecanja u zimskim sportovima u bivšoj Jugoslaviji. Mi smo čak imali jedan period od 1932. do 1936. godine koji se u povijesti hrvatskog skijanja naziva Delnički skijaški preporod. Tada su se ovdje događale sva najznačajnija natjecanja tadašnje Banovine Hrvatske. Svi značajni kongresi i sastanci koji su se događali ovdje doveli su toga da se skijanje, naročito u to vrijeme skijaško trčanje i skijaški skokovi utvrde kao jedna od najaktivnijih i najkvalitetnijih aktivnosti hrvatskog skijanja, što je u konačnici dovelo 1952. godine do odlaska i prve hrvatske olimpijke zimske na olimpijske igre u Oslu Nade Birko, te je to počela jedna cijela plejada natjecatelja koji su kasnije došli sve do Janice Kostelić i njezinih vrhunskih rezultata. Kad to već spominjamo, moramo tu spomenuti i skijašku skakaonicu koja je zapravo prepoznatljiv simbol na neki način sportski Delnica. Nažalost, trenutačno nije u upotrebi. Kakva je priča o tome? Pa gledajte, Delnice zaista imaju jedan vrlo značajan sportski objekat i naš najstariji sportski objekat je skijaška skakaonica koja je znači otvorena 1948. godine i tu su zaista napravljene najveće sportske priredbe u ovom gradu. Jednostavno nije bilo skijaških skokova i organizacije skijaških skokova da te skokove nije pratio ne samo cijeli grad, nego ljudi iz cijele regije su ovamo dolazili i 2 do 2,5, 3 tisuće ljudi je pratilo te skijaške skokove. Nema sportske aktivnosti koja je privukla više pažnje i više gledatelja nego što su to bili skijaški skokovi. Povijest skijaških skokova u Delnicama započinje 1936. godine na Vučniku, to je jedan predio Delnica gdje je napravljena ta prva skakaonica. Napravljio je Vlado Topali iz Zagreba, on je bio inače i pobjednik tog prvog natjecanja, a nakon Drugog svjetskog rata cijela ta priča oko skijaških skakova se seli tu u centar grada, pored gradskog stadiona na Jablenički vrh i tu smo zaista imali vrlo velika skakačka imena od Polde, od Norčića, od Urbančića i eto posljednji 2006. godine to je bio mali Urban Zamernik koji je napravio rekord ove skakaonice od 72,5 metra. On je kasnije nastupao i za Hrvatsku. Da, znači pokušalo se na entuzijazmu svih ovdje ljudi i na toj jednoj, ajmo reći, nostalgiji i jednoj pozitivnoj emociji prema tom sportu pokrenuti ponovno taj sport, no to nije završilo najbolje. Nažalost, ta karijera tog momka je stala, ali ono što je još gore, da se od tada nije ništa po pitanju skijaških skokova napravilo. Napravila se uz potporu grada Delnica, Primorsko-goranske županije i Skijaškog saveza Primorsko-goranske županije male skakaonice koje, eto, nažalost, iako 2018. godine su otvorene, nisu zaživile i sad mi praktički moramo nekakvi svi ti sportski dionici koji djeluju na ovom području pronaći načina da se i opravda ta investicija, ali i da pokušamo, ako to bude
moglo da se taj skijaški segment sporta vrati u Delnice, naročito u dijelu nordijske kombinacije, jer nordijska kombinacija je ono što možemo kombinirati unutar naših postojećih klubova, naročito skijaškog, jer je kombinacija skijaškog trčanja i skijaških skokova. Nadam se da ćemo svi skupa postati svjesni tog nasljeđa i te baštine, jer ta baština i to nasljeđe nas u identifikacijskom smislu određuje prema Hrvatskoj. I ako postoji sportski objekat u Gorskom kotaru koji bi trebao biti proglašen nacionalnom sportskom infrastrukturom, onda je to Delnička skakovnica. Dakle, zapravo da zaključimo, Delnice imaju sjajan strateški, geografski položaj da se objedine i ta sportska strana priče i ona turistička. Apsolutno. Znači, 1962. godine Delnice su bile domaćin Kupa Kurikala. Kup Kurikala je bilo natjecanje srednjoevropskih država u skijaškom trčanju, preteča današnjeg svjetskog kupa u skijanju. Te 1962. godine Delnice su doživjele jedan ne samo turistički, nego i sportski preobražaj. Delnice nisu više bile isti gradić prije i nakon toga natjecanja. Mi smo tada dobili depadansu na Petehovcu koja je bila namijenjena za pripremu sportaša. Dobili smo, izgrađena je, znači samodoprinosom naših građana i uz potporu tadašnjih vlasti, skijaška vučnica jednosedežnica koja je vozila 6 minuta od podnožja grada pa do vrha Petehovca. A uređeno je niz sportskih objekata i to zlatno doba delničkog sporta je potrajalo skoro negdje do sredinom 80. godina kada je došlo znači rapidno nekako otpadanje. I mi sad na nekakav način moramo pronaći da ljude osvijestimo u tome da se nalazimo vrlo blizu Jadranskog mora. I ta ideja koja je 60. godina rođena Planimor, znači planine i more, da se spojimo preko Platka sa Primorjem, može biti veliki adut Delnica, ne samo u sportskom, nego i u turističkom smislu. Evo, vi ste se dobar dio života bavili orijentacijskim trčanjem, trenutačno ste posvećeni sanjkanju i svojoj kćeri Patriciji, pa evo, kako trenutačno ide? A da, orijentacijsko trčanje je ipak moja, kako bih rekao, najveća sportska ljubav. Još uvijek sam uključen djelomično u taj sport kroz organizaciju najvećeg hrvatskog orijentacijskog natjecanja koji se zove Croatia Open i koji eto ove godine obilježava svoje 28. izdanje. Znači, orijentacijsko trčanje je u Gorski kotar dovelo već brojne posjetitelje i goste koji ostaju praktički 10-ak dana ovdje, treniraju u našim šumama, natječu se, povezuju upravo ono o čemu smo razgovarali malo prije. Oni su shvatili da ovdje mogu spavati, a da mogu biti u primorskim odredištima, ljetnima, na kupanju i prakticitirati. Naročito je to interesantno zemljama iz Skandinavije. Znači, oni dolaze, znači ta Finska, Norveška, Švedska, Danska, taj skandinavski cijeli blok gore dolazi vrlo često ovdje. I naravno da takvi outdoor sportovi su velika isto prilika za Delnice i za Gorski kotar. Istina, moja kćerka se počela baviti sanjkanjem i moj logični put je sada bio da zanemarim malo tu aktivnost orijentacijskog trčanja i posvećao sam njoj u potpunosti. Te se nadam da ću se jednom u životu moći ozbiljnije opet prihvatiti tog posla oko orijentacijskog trčanja, jer smatram da ovi krški tereni, naročito taj fenomen zelenog krša kojeg mi ovdje imamo, dok nema nigdje u Europi, može biti vrlo interesantan mnogim dionicima koji žele jednu pravu ljetnu orijentacijsku avanturu. Gospodine Urbans, puno hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama na dolasku. I eto, došli smo do kraja još jedne emisije Sport bez granica. Vjerujem da je bilo zaista zanimljivo poslušati priču ove prave sportske obitelji, možda ne toliko medijski eksponirana priča, ali u svakom slučaju vrlo interesantna. Do sljedećeg druženja, do sljedećeg četvrtka, lijep vam pozdrav!